da on koji isuši mora, otvori zemlju, u oganj pretvori planine, da on koji ga stvori netaknutog rukom čovjeka, plakao nije u času muke njegove. Misliš da nad ranama nije molio molitve smirenja? Misliš da nije plakao? Itekako. A čekao ga je u krilu svome, u vječnome životu. A opet, bilo mu je teško gledati kako su, bez imalo straha, zabijali velike čavle u tijelo pravednika. Ipak, nije želio da umre takvom smrću. Opet se razočarao u ljude, naš Bog, ali mi je oprostio žrtvu njegovu, nadajući se vjeri našoj. Budi čovjek u koga će ruka Boga imati snagu i povjerenje.